naše prognoze o rastu 2,8% su se pokazale ispravnima, što je jako dobro. On dobiva svoju punu dimenziju tek kad ga usporedimo sa prosječnim rastom BDP-a na razini Europske unije i Europodručja, koji je 0,5%. Time ovih naših 2,8% možda djeluje na prvi pogled manje nego onih 13 iz 21. ili 6,3 iz 22. ali ovim okolnostima, nakon izlaska iz krize, itekako veliki uspjeh, kada ne govorimo o tome da ovaj rast u četvrtom kvartalu, 4,3%, najveći za sada podataka s kojima raspolažemo na razini članica Europske unije. Što nam to... Ja mislim da nam to prije svega govori o doprinosu privatnog sektora, dakle poslodavaca i radnika, koji su naravno utjecali na to da BDP bude tako velik i na tome svakako želimo uputiti riječ i zahvalu. S druge strane, moramo biti svjesni da je tome pridonijelo i ozračje u kojem se nalazimo. A to ozračje u kojem se nalazimo je do mahom ispunjavanja programa vlade, a to su i europodručje, europski stabilizacijski mehanizam, i šengenski prostor, i podignuti investicijski rating na kreditnu razinu, i to 4,5 stupnja više nego 2016. godine, sa pozitivnim izgledima i po S&P-u, i Fitchu, i Moody'su, što znači da smo u smislu naše temperature, kako nas vide oni koji nas gledaju hladno sa strane i objektivno, i povećalima, svjesni da smo bacili tri sidra, euro, Schengen i OECD, i da idemo u tom smjeru. Jako je važno za onak koji nas primatruje da vide kuda ta Hrvatska ide. E, mi smo ta sidra davno bacili, ispunjavamo sve kriterije, a nastavak politike ispunjavanja i mazničkih kriterija, dakle ispunjavanja udjela javnog duga u BDP-u i naših zajedničkih napora da se smanji stopa inflacije, koji je sada već jednom vrlo jasno trendu smanjenja jako dobra, a pritom smo u vremenu kada je u Hrvatskoj najveća stopa zaposlenosti i kada je najmanja stopa nezaposlenosti. U apsolutnom broju mi imamo više zaposlenih danas nego početkom 90-ih, a tada je bilo 900.000 ljudi u Hrvatskoj više. To sve govori kakva nam je trenutna situacija i na tržištu rada, kao biti govori o tome da svako ko želi raditi, malo biti mobilan, pokrenut se, biti fleksibilan, može naći posao,